Gospodine Marušić, kakva su vaša očekivanja od poduzetničke i gospodarske 2014. godine? Pa s obzirom na protekle dvije godine ove vlade i da u svakom kvartalu pada sve što može past osim nezaposlenih, broj nezaposlenih koji raste i zaduženja koja drastično rastu, očekivanja nisu dobra. Ja bih volio reći da očekujemo da će se nešto promijeniti, ali treba biti realan, treba biti iskren. Vlada ide u potpuno krivom smjeru, gospodarski tragično loše vodi ovu državu i na taj način se država ne vodi u gospodarskom smislu. Prema tome, nastavili vlada ovaj kurs u ovoj godini, mi ne možemo očekivati nikakve promjene. Svjetska banka, odnosno analitičari Svjetske banke, Hrvatske narodne banke, pa evo i ministar gospodarstva je isto bio gost u emisiji, oni su ipak optimistični i kroz neke analize su došli do toga da BDP će ipak do kraja godine ići uzlaznom putanjom i da će se prekinuti taj negativan niz kvartala u kojima bilježimo pad BDP-a. Neće. Jednostavno nije točno, to se ne može dogoditi i svi pokazatelji su silazni, bez tendencije rasta, bez mogućnosti rasta, jer vi da bi popravili bilancu, vi na tome morate raditi. Vi ne možete očekivati da ćete sticajem okolnosti jednostavno dobitkom na lotu riješiti svoje probleme u životu. Dakle, ova vlada ne stvara preduvjete za izlazak iz krize. Kako komentirate prelijevanje dobiti javnih poduzeća, prvenstveno tu mislim na HEP, INU i neka druga velika državna poduzeća ili u većinskom državnom vlasništvu u proračun, dakle za krpanje proračunskog deficita koji evo već znamo, duže se već o tome priča, pod paskom, odnosno pod kontrolom Brisela jer imamo prekomjerni deficit. To je još jedan očajnički potez ministra Slavka Linića koji jednostavno ne vidi gdje griješi, ne vidi u čemu griješi, a u toj grešci ustraje sve više i više i radi sve više poteza koji su potpuno nelogični i koji totalno blokiraju razvoj cijelog društva. Dakle, javna poduzeća poput HEP-a recimo, koji bi trebali ulagati u obnovu infrastrukture, izgradnju novih vodova i svega onoga što uz to ide, stvaranje struje, jednostavno će doći do blokade kompletnog sustava, a pokrpat će se rupe u proračunu umjesto jednostavno da se stvaraju nove vrijednosti, da se poveća broj zaposlenih, da se otvore potencijali poduzetnički u ovoj zemlji koji su enormni. Nažalost, ova vlada to ne zna. Kako komentirate, ne slučaj Šegon jer je već toliko toga ispričano u njemu, ali ovaj jedan možda Šegon širi kontekst kojeg je otvorio ministar poduzetništva i obrta Gordan Maras, koji kaže da je njegov stav da dužnosnici svakako ne bi trebali sudjelovati u financijskim aranžmanima sa državnim bankama. Pa evo, kako to komentirate? Toliko o njihovom poštenju, toliko o Milanovićevim izjavama mi smo bar pošteni. Dakle, ko o čemu, a ona o poštenju, jel? Tako da izaće puno toga na vidjelo, vidjet ćemo malo i oko Lenca, vidjet ćemo i oko Riječke banke i Tržnica, još nekih stvari. Doće vrijeme kad će to poštenje izaći na vidjelo, da. Principijelno, zauzeti apsolutno jedan stan politički i... Ako to nije sukob interesa, onda nek mi neko kaže šta je. Dakle, naravno da će to tijelo sad pokrit, to neko istražno povjerenstvo će pokrit ministra Linića i njegovog zamjenika i cijelu tu ekipu, jer su to politička tijela. Narodu je potpuno jasno da se ovdje radi o sukobu interesa, o privilegiranom položaju i da se ta sredstva vjerovatno nikad neće vratiti. A onda čudi izjava iz HBOR-a gdje se kažu pa poduzeće je u problemu, naravno da smo mu zbog toga dali kredit. I druga poduzeća su u problemu, ali ne dobiju baš tako lako kredit od HBOR-a. Od HBOR-a pogotovo. No dobro, ali evo, cijela 2013. godina, pa i evo, početak godine obilježen je i potrošen na ideološke rasprave i prepucavanja, no i na stvarne probleme. Evo sad imamo i slučaj Perković koji je u svom finišu, kako ga komentirate, jesmo li zaista potrošili previše energije i zašto?
i na taj slučaj? SDP od dolaska na vlast u nedostatku konkretne politike gospodarske u ovom društvu, izvlačenja društva iz krize, cijelo vrijeme najperfidnijim metodama nameće podjele. Dakle, oporba ne nameće nikakve podjele jer nije ni u prilici da ih nameće. Iz vladajuće strukture stalno slušamo nekakve oporbe, pokušavaju se staviti table na ćirilici u Vukovaru, narod reagira. Pokušava se promijeniti obiteljski zakon, naravno da narod reagira. Gospodarski je Hrvatska u rasulu, niko ne reagira. Zato jer to za ovu vladu uopće nije tema. Mi bi trebali pričati o gospodarskim temama, povećati, poboljšati investicijsku klimu i povećati broj zaposlenih u Hrvatskoj. Mi više nemamo krizu. Lex Perković je još jedan od tih priča u početku, međutim, otvorila se Pandorina kutija. I ja sam apsolutno za to da se taj famozni kofer, takozvani pod navodnicima naravno kofer, tog Perkovića otvori. Nažalost, u tome su nam trebali pomoć Nijemci kao naši najveći saveznici, jer niko u našim strukturama vlasti nije to bio u stanju napraviti u proteklih 20 godina. Ja se nadam da će napokon stvari isplivati na čistac i da ona famozna... Mislite da je taj kofer od svoje vrste na Pandorina kutija? Taj takozvani kofer, naravno ti podaci, jel, je Pandorina kutija gdje će se vidjeti jedan put ko je radio za Hrvatsku, ako ne. Na svim stranama su bili onih koji će se naći u tom koferu i napokon ćemo vidjeti ko je šta radio, a sigurno će se naći... Gdje svjedoka kaže da kofer ne postoji? Nema veze, postoje informacije i ako gospodin Perković živ dođe do Njemačke, onda mislim da će on dosta toga moći reći. A onda će se i vidjeti o onoj stalnoj fami koju neki proturaju, a koja nema veze sa istinom i s mozgom, o 200 bogatih hrvatskih obitelji koje je smislio prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, da od tih 200 obitelji, ako neko uspije nabrojiti 20, ja bih volio da kaže, i da jednostavno onda vidimo tih 20 obitelji šta su bili njihovi očevi i šta su oni i da li su možda bili na tim spiskovima gospodina Perkovića ili su im očevi bili i komunistički direktori uz to. Prema tome, to nije nikad bio program HDZ-a, to nije nikad bio program prvog hrvatskog predsjednika, to su upravo ti ljudi iz tih kofera i torbi sa tih spiskova pokušali na jedan najperfidniji način, upravo implementirajući se u hrvatsku stožernu državotvornu stranku HDZ, kroz nju provesti svoje mračne ciljeve i pljačku. Napokon HDZ se od toga čisti, HDZ se od toga oslobađa i HDZ kao i 90. postaje stožarna hrvatska državotvorna stranka koja će vrlo brzo na prijevremenim izborima to i dokazati. Dobro, o tom potom vidjet ćemo što će biti, sigurno, što će vrijeme donijeti, izbore prijevremene ili redovne, no ja bih da mi ipak ateriramo, pa ako ne u političkom smislu, onda kad su u pitanju hidroavioni. Evo imamo jedan dobar primjer, barem su naznake takve da su se splitski gradonačelnik i splitsko-dalmatinski župan, dakle Baldesar i Ževrnja, našli i dogovorili, nećemo toj investiciji moguće stajati na putu, dapače omogućit ćemo da se ta investicija i taj projekt realizira. Što mislite o tome i hoće li, kakva su vaše očekivanja, poletjeti hidroavioni s Matejuške, odnosno iz tog splitskog akvatorija, splitske gradske luke? Mene prvenstveno kao poduzetnika veseli taj zajednički stav župana i gradonačelnika Splita. Dakle, ne mora uvijek biti suprotstavljeni stavovi zbog SDP-a i HDZ-a, već se mogu... Jako dobar primjer, meni je to jako drago čuti, to da je baš na gospodarskom polju. Protiv aviona nisam, dapače, upravo jesam za to, mada nisam dovoljno stručan da bi sudio oko te priče, mogu li ti avioni ploviti, da tako kažem, kroz relativno napučenu i tjesnu gradsku luku ili ne. Ali ideja o povezivanju Splita sa dalmatinskim otocima, hidroavionima, apsolutno sam za.
Apsolutno da i siguran sam da velika većina ljudi je za to. A ipak bi prepustio struci da struka kaže može li to baš biti u gradskoj luci. I pitanje za kraj, kako ste se proveli u Park Šumi Marijan tijekom vikend akcije čišćenja, pročišćavanja jednog dijela Marijana? Izvrsno, bilo je dobro. Marenda je izostala, ali smo napravili dobar posao. Napravili smo dobar posao, zadovoljan sam. Mislim da smo vlastitim primjerom pokazali da se Marijan može voliti na taj način, a jako me veseli kao čovjeka koji voli starine i hrvatsku povijest, da smo našli jednu kućicu staru od suhozida koju smo prokrčili, očistili, vjerojatno je bila pojata ili nešto slično, ispred je i pojilo kameno, veliko jedno, i mi smo čak u stranci razgovarali, gospodin Petar Škorić i ja, i malo u širem krugu, da bi čak ponudili i konzervatorskom zavodu Splita da mi tu kućicu obnovimo onakva kakva je bila i da jedan kutak Marijana vratimo Splićanima onakav kakav je bio. Kućica je vrlo blizu glavne ceste dole, tako da je nevjerojatno da nisu znali za nju, jer je stvarno bila obrasla u draču, šikaru i škovace, da tako rečem. Jel? I bilo bi vrlo interesantno to obnoviti i da jednostavno ljudi kad po Marijanu šetaju vide kako se nekada sklanjalo na Marijanu dok su se vjerojatno čuvale nekakve koze, ovce ili šta je već tada bilo. Dok je grad bio puno manji, to je služilo vjerovatno kao nekakvo sklonište u slučaju nevremena i tako dalje.